predaja u Blajburškom dvorcu i odmazda koja je uslijedila predstavljali su definitivni kraj Nezavisne države Hrvatske, ali ne i ustaškog pokreta. Dio političkih i vojnih dužnosnika uspio je pobjeći i svoj novi život, kao i politički angažman, nastaviti u emigraciji. Evo zločinaca, evo ubojica, evo inspiratora bratoubilačkog rata. Pravedna kazna Narodnog suda, koja se sručila na njihove glave, samo je dijelić onoga što treba da stigne fašističke zločince. Nakon atentata na Pavelića, crkva ga je povukla. Zahvaljujući vezama sa nacistima koji su još 30. godina 20. stoljeća bili ekonomski vrlo jaka grupa u Argentini. I nacisti i ustaše su se družili u Argentini i međusobno poslovali. Ne svi, naravno, ali bilo je tih te suradnje. Zahvaljujući vezama Hrvata i nacista, dakle ustaša i nacista, Pavelića su provukli kroz Patagoniju, gore u Boliviju, iz Bolivije u Paragvaj, iz Paragvaja u Brazil, iz Brazila u Španjolsku, odnosno u Madrid, gdje će i preminuti.